Dobar dan svima. Hvala na dolasku na tisku konferenciju Fokusa. S nama je predsjednik Fokusa, Davor Nađi. Moram vam naglasiti da je naslov ove tiskovne bio vezan uz medijsku reformu, ali to ćemo obaviti idući tjedan. Zamolio bih gospodina Davora Nađija da se obrati vezano uz aktualne stvari koje se dešavaju u Hrvatskoj i dok premijer čeka da dobije cjelovitu sliku stanja vezanog uz HEP, mi mislimo da treba napraviti nešto odmah i sada. Dobar dan svima. Čitamo i gledamo u medijima ovih dana aferu vezano za HEP, za prodaju plina i svima je sve jasno. Jedini kome ništa nije jasno su premijer i resorni ministar. Dakle, jasno je da je uredbu donijela vlada, jasno je da tu imamo i druge aktere poput ministra gospodarstva, HERE, HROTE-a, HEP-a, INE. Dakle, ono što ima zajednički nazivnik svima je da su to sve tijela Republike Hrvatske, da su to agencije u državnom vlasništvu, dakle da su to poduzeća u državnom vlasništvu ili suvlasništvu. Jasno je po kojoj cijeni su se kupovalo i prodavalo plin, jasno je koja je cijena bila na međunarodnom tržištu u tom periodu. Međutim, evo, premijeru i resornom ministru zapravo jedinima još uvijek ništa nije jasno. No, povucimo neke paralele. Ako pogledamo što se dogodilo kada je bila afera INA, također vezana za plin, ono što se dogodilo je bila smjena hrvatskih članova uprave i smjena vodstva HERE. Očekujemo za početak da će minimalno to se dogoditi i u slučaju HEP-a. Dakle, očekujemo od premijera da razriješi upravu HEP-a i da razriješi vodstvo HERE, za koju posebno treba naglasiti da, iako je to sad već nova ekipa u kratko vrijeme, da ta ista institucija zapravo povezana već sa drugom velikom plinskom aferom u kratkom vremenu. Smatramo da bi ministar i premijer stvarno trebali što brže se sabrat, utvrditi barem u svojoj glavi, jer svima drugima već je jasno koje je stvarno stanje, i krenuti za početak barem sa tim smjenama. Hvala. Ima li pitanja? Idete li na sastanak oporbe? Dakle, također bit će gospodin Bajs sigurno prisutan, naš saborski zastupnik. A šta se da oporba može? Pa dakle, oporba kao inače može raditi pritisak, može tražiti smjene i ostalo, međutim, znamo ko je vladajući, tko zapravo ima većinu u Saboru i oni su još uvijek ti koji donose odluke. Kako komentirate obraćanje predsjednika jučer? Mislite li da HDZ želi staviti pod kontrolu tajne službe? Pa, dakle, sigurno je da HDZ ima veliku želju iskontrolirati sve poluge vlasti u ovoj zemlji. Međutim, ono što treba naglasiti je da u ovo vrijeme rata na europskom tlu, ono što svakako treba funkcionirati je, dakle, vojne tajne službe. I evo, ja bih ovu priliku iskoristio zapravo da pozovem i predsjednika i premijera da ratne sjekire koje među sobom imaju da ih zakopaju i da stave na prvo mjesto sigurnost građana Republike Hrvatske, jer to je ono za što i građani plaćaju. Dakle, ne može nekome biti osobna isprika bitnija od sigurnosti građana Republike Hrvatske. Dakle, građani Republike Hrvatske ih plaćaju i izabrali su ih da upravljaju ovom zemljom, da brinu o našoj sigurnosti, dakle svih nas, a ne da se oni prepucavaju. I dakle, stvarno je krajnje vrijeme da se njih dvoje uozbilje, da počnu ozbiljno i odgovorno obavljati funkcije za koje su ih izabrali građani, da sjednu i da dogovore novog ravnatelja VSOE.